Peta korizmena nedjelja stavlja nas pred Ivanovo evanđelje, zgodu koja je poznata, koju smo mi više puta svi čuli, nije nam nepoznato ništa, ali baš zato što nam nije nepoznato može nam biti potpuno začepljene uši da čujemo što nam evanđelje hoće reći. Isusu hrli sav narod, hrli narod onome koji ima jednu moć u svojoj riječi. I znamo za Isusa, kažu da je imao takav govor da niko nikada nije tako govorio. Ljudi su ne samo uživali ga slušati, nego su hrlili, išli su k njemu i molili ga da im govori. Njegova riječ nije samo imala snagu, ona je imala i vlast. Kada bi on nešto rekao, govorio, to nije imalo snagu samo puste riječi kao što je to kod nas. Njegova riječ je ostvarivala ono što govori. Kada kaže ustani, čovjek ustaje iz mrtvih. Opraštaju ti se grijesi, opraštaju ti se grijesi. Ima učinak, stvarni učinak. Međutim, znamo ne vole svi Isusa, isto kao i danas. Oni koji ga najviše zapravo odbacuju su oni koji sebe smatraju da su najbliže Bogu. Ova skupina koja dolazi su poznavatelji pisma, to su oni koji se bave Božijom riječju, to su ljudi koji su često u hramu, rekli bi pobožna jedan dio ljudi koji su posebno posvećeni. Oni ne podnose Isusa, zašto? Jer su mu zavidni. Ne podnose to što je oni ljudi koji su prije išli njima, dolazili su njih, su pitali za savjet i tako dalje, sad odjedanput svi hrle njemu, izgubišmo ga. I onda se događa nešto što je zapravo u cijeloj ovoj priči prisutno kroz cijelo vrijeme, prekidanje. Isus poučava, sjedi i poučava, sve su oči uprte u njega, i odjedanput dolazi ova skupina, njegovi protivnici, i prekidaju ga u njegovom poučavanju. Njegovu pozornost koju imaju njegovi slušatelji na njegovu priču, odvlače od njega na stvar koja s njim nema nikakve veze. Slično sada kao ovdje, kad imamo hod. Bilo koji hod, nešto u liturgiji, što se događa izvanredno, odjedanput se prekida pozornost. To je slično i ovdje. Isus ne reagira ljutito. Mi znamo kad neko uzme pozornost, kada nešto radiš važno, ja bi vrlo često imam neki impuls reagirati ljutito. Isus je miran. On im ne uzima za zlo to što oni dolaze i naglo prekidaju njegovo poučavanje. On zna da je to skupina koja dolazi kako bi mu napravila zamku, kako bi ga stavila u klopku. On to vidi i zna da ova situacija s ovom ženom što nju dovode, da je žena tu samo mamac. Njemu je to sasvim jasno. Ali on ne reagira bijesno, on se ne protivi. On njima to ne uzima za zlo. On im ne prigovara. Osim toga, on zna da su oni iskrivili Božju riječ. Oni su pismoznanci koji su spremni iskriviti smisao Mojsijevog zakona Božje riječi koja kaže prema Mojsijevom zakonu da se treba kazniti i muškarac i žena. Ovdje se uopće ne spominje nikakav muškarac u preljubu. Samo je dovedena žena i time se zapravo pokazuje njihova prevrtljivost, zapravo kada hoće svoj neki interes napakostiti Isusu, da su spremni slomiti Božju riječ. Isus to vidi. Isusu je to sasvim jasno. Oni ništa od toga neće prigovoriti, niti će im to uzeti za zlo, niti će se na njih ljutiti. On vidi da je to skupina koja je njemu došla postaviti zamku. Zamka je idealna. Ako kaže nemojte kamenovati, trebamo biti milosrdni, onda će reći, evo, pred cijelim narodom sad ste svi svjedoci da je on obezvrijedio ono što je nama najsvjetije. A to je Mojsijev zakon, to je Božja riječ. I onda bi bio pred narodom ponižen. Ako kaže da, kamenujte ju, onda će oni reći, gledajte, on cijelo vrijeme propovijeda nekakvo milosrđe, a sada kad treba konkretno djelovati, onda kaže kamenujte je.
jedno govori, drugo čini. I time je opet u velikim problemima i pred narodom ponižen i niko više ne bi išao za njim. Ponizili bi ga, obezvrijedili, odvukli bi ga, izgubio bi, ajmo tako reći, ljude. On to zna. Isusu je sve to jasno, kakva je to klopka. Ali on ne reagira na to. On im ništa ne prigovara, ni jedne riječi, ni jedne prigovora i čini nešto što nitko nije ovdje očekivao. Nitko nije očekivao. On uvodi novo kretanje. Ova masa nasilna došla je frontalno, jako, agresivno njemu u bradu, a on se ne ide nasuprot njima istim govorom tijela, nego uvodi novo kretanje. Spušta se dole na zemlju. I već time daje do znanja, odnosno ne samo da daje do znanja, nego unosi u cijelu situaciju koja je napeta, nasilna, smirujući ton, polako njegov mir prelazi na sve okolo, samom gestom. On zna s takvom skupinom koja je spremna na zlo, nema puno govora i koristi tijelo kako bi im otvorio oči. I onda piše po tlu, po pjesku. To je vrlo zanimljiva gesta koja će nama uvijek nekako golicati maštu i pitati se mi u sebi, pa dobro, pa što je to on zapravo pisao? Šta je to on zapravo pisao? I ostaće nam do dan danas jedna misao koja zapravo nije biblijska, ali će nam biti kao što je bilo tumačenje. On je pisao njihove grijehe. Kad su oni to vidjeli, pobjegli. Napisao Ante prije 3 mjeseca, lagao, krao i tako dalje. Ivan prije 4 mjeseca s tom ženom spavao i tako dalje. Kad su oni to vidjeli, pobjegli. I prema tome, toj slici, zapravo tom razmišljanju, Bog bi bio neki lik koji pamti sve naše grijehe, kao jedan veliki aparat, CIA, koja ima sve u sebi naše razgovore, memorio, u svim našim zlim činima i kad to treba, on mi samo to baci na glavu. Sad bi Bog trebao biti takav. To ne odgovara slici Boga. Pa što je to zapravo onda on pisao, ako nije pisao njihove grijehe, ako to nije? Ivan, kad piše evanđelje, on ne navodi suvišne stvari. Da je Ivanu bilo bitno što je Isus pisao po pjesku, on bi to zapisao ovdje. Ali nije bitno što je pisao. Što je onda bitno? Bitna je sama gesta pisanja, da on piše po pjesku. Jer Isus sada s ovom nasilnom skupinom govori jezikom drugim, drugačijim, jezikom tijela, jezikom gesta. Bitna je gesta pisanja. Zašto? Jer oko njega se nalaze ljudi koji se bave pismom, Božjom riječju, pisanjem. I on njima izravno ovom gestom, vizualno, da oni to mogu vidjeti, govori što oni čine. Da oni zapravo su se toliko zadubili u to pismo, u to što oni hoće, da više ne vide tu ženu. Isus koji piše dole i koji na izvan ignorira sve oko sebe, zapravo govori njima da su oni takvi, da su oni se zapeli za to svoje što hoće, ta interes, za tu Božju riječ i da ne vide zapravo ženu koja je izmučena, da ne vide njeno potrebu za milosrđem, nego su upućeni jedino na to. Vidite koja snaga u jednoj gesti. On hoće doprijeti do njihovog srca. Hoće im otvoriti oči da oni vide da čine krivo. I ovdje, u ovome, ovo je izravno nama upućeno svaki put kada sam usmjeren na slovo zakona, na nekakve administrativne postupke, samo na svoj posao, samo na ono što je meni bitno, gubim sposobnost, postajem slijep za ljude koji su oko mene. Više ne uočavam da se tu radi o ljudima, o njihovoj muci, o boli, o patnji i tako dalje. Izgubim svijest o važnosti toga. To je kod nas sve prisutno. Ono što niko nije očekivao se dogodilo, da Isus kaže bac kamen. Nije rekao nemoj bac kamen. Rekao je bac kamen. Bac ga. Ali ga baci u svoje ime. Što on čini ovdje? Kaže, tko je od vas bez grijeha?
tko je od vas množina, neka prvi baci kamen u jedninu. Oni su došli kao nasilna skupina, kao grupa spremna na nasilje. I nema ništa tako snažno kao grupa, jer ona može nositi nasilje. Tu su zapravo, niko nije odgovoran za ono što se čini. To je ono kada imamo jednu grupu ili nekakav kod nas nešto što svi čine i mi smo kao zaštićeni tim što to svi čine. Budući da svi kradu, da svi varaju, da svi ovako, to prestaje biti zlo jer to činimo mi kao masa. Skinuta je odgovornost mene kao pojedinca jer to svi čine. To je ovdje. Da je neko nju, da su oni zasuli ovu ženu kamenom, niko ne bi bio kriv. Niko ne bi rekao, pa moju je baš kamen pogodio. Skinuta je odgovornost. Što Isus čini? Isus kaže, baci kamen, baci ga u svoje ime. Iz nastupa u množini, u kojem su oni došli s nasiljem i sa bez ikakve odgovornosti, on ih izvlači i stavlja pred osobnu odgovornost. I to je nešto čudesno, kako Bog kaže i vjeruje da mi ljudi smo sposobni i možemo donositi svoje odluke, pa čak i krive. I on kaže, donesi tu odluku, ali donesi je ti sam, ne pod zaštitom mase. Zato je svaki grijeh, svaka naša upetljanost u ovo što svi čine, moja osobni grijeh. Ja pred Bogom, ti pred Bogom stojiš kao pojedinac, tu te ne štiti masa. Mene ne štiti masa koja čini isto. Stojim pred njim kao pojedinac koji odgovaram za ono što činim. Zato je Isusov ovdje potez genijalan, jer ih oslobađa volje da čine nasilje, jer su onda svako ponaosob odgovoran za to. Isus je skupinu koja je došla njega zapravo uništiti, koja je došla učiniti nasilje, koja je došla činiti veliko zlo, oslobodio volje da čine nasilje. Oni su njemu htjeli učiniti zlo, on je njih oslobodio te volje da čine zlo. Oni su došli sa nasiljem, on je uspio mir koji je u njemu prenijeti na sve oko sebe. I tog dana u Jeruzalemu je zavladao mir. Slična priča kao ova sa ovom skupinom koja je zaštićena nasiljem, jer svi čine, jer je to masa, su ovi ljudi koji se nalaze oko Isusa i koji slušaju sve što se događa. Tu su oni slika koga? Slika su nas, koji smo okupljeni oko Isusa, koji slušamo njegovu riječ, koji smo oduševljeni, ali onda kad trebamo konkretno boriti se za istinu, kad treba nešto konkretno učiniti, onda se svako povlači kao ovdje ovi ljudi, neću se miješati, nije to moja stvar, zašto bi se ja to uplitao, ja ću nastradati. To je se svaki put iznova događa ovo i to potom smo slični, kada mi u našoj okolini ljudima koje vidimo da se negdje događa nasilje, neistina, progoni, laži, klevetanja, pa mi kažemo nećemo se mi miješati, to nije naša stvar. A čija je stvar? Čija je stvar ako nije naša? I čiji su problemi obiteljski, jedne obitelji, ako nisu cijele zajednice? Ko će preuzeti odgovornost? I to što prebacujemo odgovornost na drugoga, već time upadam u zlo. I pred tim sam odgovoran pred Bogom. Nemojmo misliti samo tako, pa kad nabrajamo grijehe, ovo nikog gotovo ne ispovijeda. Nabrajamo površno, ovo sam, ono sam. A ovo, naše prešućivanje, naš nezauzimanje za istinu, za pravdu, to malo ko spominje, jer ne vidimo to. Jer mislimo isto, pa svi šute, pa i ja ću. Niko se ne zauzima, pa i ja ću. I time mislimo da smo zaštićeni, kao i ova nasilna grupa, tim mehanizmom grupnog činjenja, odnosno nečinjenja. Ali nismo. Odgovoran sam zato i pred Bogom sam zato odgovoran. Žena. Žena je dovedena nasilno, bez svoje volje, iz grijeha. Prekinut je njihov snošaj, u samom činu spolnom je prekinuta i oni su je doveli tako i ponizili.
doveli su je iz svojih interesa. I ovdje zapravo žena predstavlja čovjeka kao takvog. Ona je slika nas ljudi. I ovo je možda žalosno, ali je to tako. Ova žena zapravo predstavlja ljude, svakog čovjeka ponaosob, gdje se vidi zapravo da nikome nije stalo do te žene. Ovi je žele iskoristiti samo za svoje sebične ciljeve, svrhu. Oni je žele iskoristiti kao mamac. Niko nema ljubavi za nju. Nikome nije stalo do nje. Nikome nije stalo do mene. Ovo je svijet u kojem mi živimo. Ovo je slika, na primjer, radnika koji su kao jedna vrsta robova, gdje je ljudima stalo samo da od njih izvuku, da od njih dobiju nešto, profit, da je njemu posebno stalo do njega, nije. To je svijet u kojem mi živimo. Ali radosna vijest Evanđelje ovdje nas dotiče preko onoga što Isus čini. I to je najvažnije za nas. Isus vidi ne grijeh, ne patnju samo, on vidi ženu potrebnu milosrđa. Kod njega i on je središnji lik cijelog ovoga, cijele ove priče. I zato je ovo važno za nas, da znamo kako me Bog gleda i što Bog čini, što Isus čini za mene. On se sa tom osobom poistovjećuje. Spušta se na istu razinu gdje je ona dole i šuti cijelo vrijeme. S njom se je solidarizirao, poistovjetio, ajmo reći tako, stao je na njenu stranu. Kad nitko nije stao, ni od ovih koji su, ajmo reći tako, bili ni blizu Isusu, ni ovi koji su progonili, on je stao na njenu stranu, zauzeo se za nju. To je izravna uputa Evanđelja, malo će se ko boriti za tebe, malo će kome biti stalo do tebe, ali njemu neće. Njemu je stalo do tebe, on će se boriti za tebe, zaštitit će te i neće te osuditi. U njemu možeš naći okrilje, ljubav, prihvaćanje i milosrđe. I ono što Evanđelje često priča, što je silno važno za nas, je da je žena upravo kroz iskustvo vlastite odbačenosti od svijeta, jer je bila tako i obezvrijeđena, jer je bila tako odbačena i kroz iskustvo i vlastitog zla i grijeha, došla do onoga čudesnoga susreta sa božanskim milosrđem, do spasitelja Isusa Krista koji ju je prigrlio. Zato Evanđelje priča uvijek ove slične priče kako bi nama posvijestilo da mi nismo beznadni slučajevi, da nisam beznadan slučaj za Gospodina, da je njegovo milosrđe i ljubav za mene uvijek tu, da se ne bojim da situacija životna, ako me drugi odbacuju i ne vole i smatraju nevrijednim, da u njemu imam okrilje i spas. Ovo je ono što vraća čovjekovo dostojanstvo, priča koja čovjeka podiže iz dna prema gore. I na kraju Isus kaže ženi, nakon što ih je sve oslobodio od nasilja, pita ženu, gdje su oni? Zar te niko ne osudi? Važno je da žena sama skopča kako je niko nije osudio. Ne da joj samo Isus kaže, nego da ona sama skopča, ja nisam osuđena žena, mene stvarno niko nije osudio, oslobođena sam. I s time polazi u svijet slobodna i može uspostaviti normalne društvene veze. Molimo Gospodina Isusa da razmišljamo nad ovim Evanđeljem. Mi se, braće i sestre, gotovo uopće ne bavimo Božjom riječi. Mi smo zaboravili Božju riječ. Zato ne poznajemo Boga. Zato ne poznajemo Isusa. Da se možemo s ovom Božjom riječi baviti. Da možemo u nju ući. I u njoj upoznati Božje milosrđe i snagu i hranu za svoj život. Neka nam u tome pomogne svemogući Bog. Amen.